Juka, to je vrhuški, vidimo guvernala. Ja sam i ostao Tunjić iz Gornje Bebrine. Čak ste iz Bebrine došli? Iz Bebrine sam došao ovdje. Ovo bicikle, to je staro bicikle. Ali možda bi ja još koje užao bicikle. Ja imam pred kućom 2-3 komada, to sam ja fino oparvo, sredio, stavio korpe i u njega ruže stavio. Lize i za cvijeće za ukras. Ono će se biti oparvano, sređeno, mene sve bolje. Može. Policijska uprava Brodskog mosta tratala i priješnjih godina temelj zakona o vlasništvu i stvarnim pravima, organizirala je prodaju predmeta koji pronađenih, a čiji je vlasnik ostao nepoznat. Dakle, predmete temeljem propisanog zakona, nakon isteka zakonskih rokova i odnosno dana, uzorom građanima po odazive kao i svaki puta iznimno. Imam jedno pet. Sad čekaš i svaki ciklus.